Gospođa Vidović Krišto. Gospođo Šimonović-Einwalter, izabrala vas je koalicija HDZ-a i SDP-a, a isto tako znamo da ste bili dosadašnja zamjenica dosadašnjoj pučkoj pravobraniteljici. Isto tako je poznato da ste u obiteljskoj vezi sa bivšim ministrom pravosuđa i veleposlanikom Šimonovićem, koji je poznatiji po tome da je borbu protiv korupcije oglašavao putem Fimi medije i to bez natječaja. Važno je istaknuti da je taj isti gospodin Šimonović bio nadređen današnjim dužnosnicima Plenkoviću, Milanoviću, Jandrokoviću, ljudima koji su Domovinski rat uglavnom gledali na televiziji. Molim vas, recite hrvatskoj javnosti, smatrate li svoj izbor činom nepotizma? Recite hrvatskoj javnosti, hoćete li biti odvjetnik navedene gospode ili ćete biti odvjetnica hrvatskih građana kao što zakon to propisuje? Za čiju stranu ćete raditi? Izvolite odgovoriti. Nema problema. Dakle, ja ne smatram da sam izabrana u koaliciji, od strane koalicije HDZ-a i SDP-a, nego većinom od 115 saborskih zastupnika od 116 koji su glasovali. Što se tiče moje obiteljske veze, da, itekako, tko su mi otac i majka, ne skrivam. Ne mislim govoriti o karijerama svojih roditelja, mislim da moj dosadašnji rad govori o meni, a mislim da će i moj budući rad isto tako. A čija ću biti odvjetnica, biti ću pučka pravobraniteljica u skladu s onim što nalaže Ustav i zakoni koji određuju moje ovlasti i nadležnosti. Gospođa Romana Nikolić.